prošloga vikenda velika je radost upriličena za one posjetitelje Porta Nove koji su svojevremeno zaigrali nagradnu igru Moja želja je. Želje su im ispunjavane u raznim trgovinama, od CCC-a, Ofertissime, Piazza Italia, Madeusa, Diademe do Tom Taylora. Za Božić sam poželjela cipelice za nečaka. Eto, Porta Nova mi je ostvarila želju, hvala Porta Novi. Što ste poželjeli? Portastičan shopping, puno sreće, zdravlje i veselja. I evo, želja vam se za sad ostvaruje. Što Nadam. Ćete izabrati ovdje? Pa ne znam, evo pregledat ćemo, ima puno lijepih stvari pa ćemo izabrati nešto. Što vam je bila želja? Da se obučemo, mama i cure normalno, svi zajedno. Moja želja bila haljina, jedna lijepa večernja ili svečana. Treba vam za neku određenu upravo, prigodu ili... Upravo mi treba, idem u svatove. Poželjela sam mali shopping. Što vam konkretno treba, evo što ćete si izabrati? Pa za djecu uvijek nešto treba, tako da će moju želju djeca dobiti. Kako to obično i biva kad su mame upitali? Pa da, većinom. Iz početka nisam vjerovala da sam ja izvučena, ovim putem zahvaljujem se organizatorima nagradne igre i trgovini. Sponzoru. A što vam je bila želja? Što ste poželjeli? Pa nešto od odjeće. Nagrađeni su potvrdili kako vrijedi prihvatiti poziv za igru kada on stigne iz Porta Nove. Proljeće je stiglo u Porta Nova, a nove kolekcije veseli izlozi puni zanimljivih artikala vladaju centrom. Tamne zimske nijance zamijenjene su s veselim bojama koje šire vedro raspoloženje i mame poglede svakog posjetitelja. Volim cvjetiće, tako da sam evo nešto od proljetnog jel spojila i kupili smo nešto jel proljetni stil, cvjetići, veselje, svježe boje i tako. Što je vama zapelo za oko? Pa haljinice najviše. Jaknice i tako, svašta pomalo. Mislili smo tražiti nešto lijepo, onako modu, nešto starke isto. Ti voliš modu? Obožavam. Kako vam se čine trendovi? Pa čini mi se okej. Okay. Kako biste ih opisali i što dominira? Pa ne znam, casual dosta. I cvjetno isto će. I cvjetno također, da. Je li po vašem to ukusu? Pa jeste, ja imam širok spektar što volim. Posjetite Porta Novu i priuštite si dašak proljeća u svom ormaru. Ležero bar je sinonim za vrhunsku kavu u cijeloj Hrvatskoj, a sada u njemu mogu uživati i Osjećani. Ležero bar je otvorio sva vrata u Porta Novi, te tako postao novo omiljeno mjesto druženja svih generacija. Kako ocjenjujete ambijent u Ležero kafiću? Super, desetka. Kavica je super, konobar je super, usluga super, sve je odlično, stvarno. Uz kavu poslužuju svježe pečene premium kroasane, mafine, tost. Posebno su poznati po svježe cijeđenim prirodnim sokovima, a sportašima nude proteinske šejkove. Dođite i provjerite. Ako želite spojiti zabavu sa shoppingom, Porta Nova je idealno mjesto za to. Posebno popularna je sada već zapravo redovita kombinacija u kojoj najmlađi dođu na svoje u okviru besplatnih dječjih predstava profesionalaca Osječkog dječjeg kazališta. U susretu Uskrsu predstava Jaje bila je pun pogodak. Koja je prigodna, proljetna, edukativna od našeg poznatog pisca Zlatka Krilića. Djeca ju rado prihvaćaju zato što je interaktivna, mogu sudjelovati u predstavi, zato ju toliko dugo i držimo na repertoaru. Mi smo odlučili se provesti, znači danas uz predstavu zanimljivu Jaje, jel, dijete iščekuje kao i mi svi blagdan Uskrsa i eto, nadamo se da ćemo se zabaviti i da će biti lijepo. Hoćeš pljeskati na kraju glumcima? Da. Kako, da vidim? Ovako. I još nekoliko podsjetnika za naredne dane. 5. travnja je prva srijeda u mjesecu, dakle shopping po popustima u brojnim trgovinama u Porta Novi. A 8. travnja dođite na Elite Model Look 2017. Regionalni casting Elite Model Looka čeka baš vas u Porta Novi.